eho kao sama riječ na grčkom znači jeka. Dakle, želimo da odjekne ono što radimo. Smatram da je danas čovjeku jako bitno da se osjeća prihvaćenim i da sama ta prihvaćenost od drugih ljudi, od njegovih bližnjih, evo, njega jednostavno mu pokazuje da on nije sam. Ovdje je ekipa koja dođe zapravo i zadrži se, pronađe obitelj. Naša vizija za ovaj projekt je da ovdje može doći bilo tko, čime god da se bori, koje god probleme da ima, i da će naći ovdje osobu koja će mu pomoći. Bez obzira na to kakav si, ovdje ćeš biti prihvaćen i bit će prihvaćene i tvoje vrline i tvoje mane. Mislim da svako, pogotovo moji godina, mlađi i stariji, bi htio osjetiti tu ispunjenost u vremenu kad zapravo ne poznaje sebe, traži se izgubljenje. Ja bih rekao da je eho zajednica jedan od načina suvremene nove evangelizacije koju crkva želi vršiti. Uvijek sam spoznavao nešto novo što je onda gradilo moju vjeru, pa onda tako sam uspio doći do ispoznanja svoga poziva baš u domu molitve nakon jednog susreta. Sve što radimo, radimo zbog njega i bez njega ne možemo napraviti ništa. I zato je ta molitva važna. I svaki program, svaki projekt i sve što nosimo je važno da potkrijepimo molitvom i da na taj način funkcioniramo. I mislim da centar grada više od svega vapi za neprestanom molitvom. Hvala Isus i Marija, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije. S nama ste u emisiji Totus Tus. Možda smo vas zbunili zbog ovog uvodnog dijela, a uvodni dio je danas zapravo ta suvremena evangelizacija u 21. stoljeću i napose je lijepo kada vidimo da to mladi ljudi i vode. Pa evo, naša današnja tema je zapravo nova evangelizacija, odnosno Eho projekt, a sa mnom je i moj i vaš gost Marko Matijašević, koji je i pokretač i voditelj zapravo Eho projekta. Marko, hvala Isus i Marija. Uvijek. Kako si? Evo dobro, malo uzbuđeno sad. Dobro, jesi prvi put na Laudato ili nisam, si bio? Nisam, bio, već sam pa bio. Pa da, bio si sigurno ovoga na Laudato, ali prvi put su je u emisiji Totus Tus. Da. Još danas, pardon, još danas mi kolegica kaže, gleda koji su bili svi gosti, tamo su bile sve face, nabrao bi ovaj biznes, a evo, tako da mi je još stvorila pritisak. Pa ja nekako volim ove molitvene face, da, da. Osobe koje su od molitvenog karaktera i nekako koje su baš posvećene Bogu i naziv je emisije Totus Tus, povezani smo i sa Blaženom Djevicom Marijom, a vjerujem da Duh Sveti je prisutan tamo gdje je i Marija, a gdje je i Marija, tamo je i Duh Sveti i ne možemo i nju odvojiti, naravno, sa našim gospodinom. Pa evo, Marko, čujem da ste ovaj vikend imali Eho projekt preko Zoom aplikacije i kako je to uspjelo? Pa da, imali smo evo konferenciju, to je bila 9. konferencija. Već sad planiramo 10. budući da je jubilarna. Ali je super prošlo. Baš smo oduševljeni danas i zapravo cijeli vikend nam stižu svjedočanstva i priče ekipe koja je to slušala preko Zooma. Malo je to onako drugačije i više osobno kao govornik volim vidjeti ljude ispred sebe, a više nego samo zamišljati. Mada imali smo ekipu koja je bila i uživa, pa to malo olakšava tu cijelu priču, ali stvarno smo zadovoljni i plodovima i svime što su javljali i Božom prisutnošću koju su osjetili i doma, bez obzira na ekrane i sve, i da nije to bila neka prepreka i barijera da dožive ono što su govornici prenijeli na njih. Recimo, mi kad vodimo voditelje emisije, a često kada imamo pozive u studiju, onda kažemo smanjite televizor, stišajte ga, čuje se eho. Da. Eho, kao što znamo na grčkoj, u grčkom znači zapravo jeka, odjek ili kako bi. Pa kako si došao na tu ideju da zapravo se sam naziv zove eho? Pa evo, baš sam danas jednoj prijateljici objašnjavao kako to nastalo iz Zancije. Pripremali smo konferenciju i smišljali smo naziv konferencije. Trebala sad biti jedna riječ. Ono, razmišljali smo hoće li biti jedna riječ, dvije riječi, nešto upečatljivo što nećemo mijenjati. Ono, zvaće se tako i zvaće se svake godine tako, samo ćemo temu mijenjati, citat ili tako nešto, naslov konferencije. I tada smo još bili u zajednici Dobri pastir kod Veličasnog Dražena
I znam, on bi uvijek kad bi došao u crkvu, kad bi se posložile miksete i sve, onda bi on uvijek znao reći kao dajte samo malo eho smanjite, daj malo eho smanji, daj malo smanji eho. A uvijek je zvanjalo zato što je crkva. I tako mi smo, da, pa, i uglavnom smo ga zezali zbog toga i onda smo kad god je bio neko pričao na neki mikrofon nešto, uvijek smo govorili kao daj malo eho smanji, daj malo eho. I bili smo na jednoj konferenciji, sjedili smo kao i kak bi mogli nazvat, kak bi mogli, pa ajmo eho, ajmo eho, može eho. I onda je tak sjelo odmah i kako se razvijala cijela priča dalje i onda mi je bilo sve jasnije kako nije samo tako slučajno, nije samo zezancija, nego jednostavno... Kad se uđe dublje u Da, u cijelu poantu i pouku konferencije koju smo imali tada i danas, da cilj toga je da sve ono što radimo, sve ono što će se govoriti na konferenciji, što će ljudi doživjeti, da odjekne u njihovim mjestima, u njihovim obiteljima, u njihovim župama i zajednicama. I da je to trenutak kada se jednostavno samo jedan put godišnje okupimo, ohrabrimo se, zapalimo se novom vatrom i dijelimo to dalje. I tako, jednostavno, svi programi su bili na taj način ono eho da odjekne među drugima. Jako dobro. Vidiš kako to Duh Sveti vodi i kroz, što si rekao, i kroz zezanciju. Da. Ali nikada Duh puše. To je nevjerovatno kako dotiče. Posebno je zanimljivo da... kao što smo i vidjeli u prilogu, puno je mladih ljudi uključeno u taj EHO projekt. Pa kako izgleda taj EHO projekt? Koji su vaši ciljevi zapravo? Pa mi smo krenuli zapravo s konferencijom i prije 5 godina baš na EHO konferenciji sam imao san. I probudilo me, bilo je to s petka na subotu, probudilo me onako ranije i bio je dosta intenzivan san. I u snu je bila jedna osoba koja, trebali smo ići na jedno mjesto, ali s odvojenim autima. Završili smo tako da nam je dao ključ od drugog auta, idemo na isto mjesto, ali idemo s 2 auta. I bila je moja tadašnja djevojka, sada supruga, Mirjana, u snu isto tako. I ujutro sam njoj ispričao cijelu priču, kao jer me baš onak, nisam ga mogao zaboraviti, probudio me na kraju krajeva. I kaže ona, mislim da ćemo raditi nešto novo, za što će ta osoba otvoriti put. I... ali nećemo, radit ćemo slično, ali ne zajedno i otvorit će put za to. I 2 tjedna nakon konferencije, ja sam bio na kavi sa tom osobom i ona me pitala kao, pa kao Marko, jesi ti kad razmišljao da pokreneš nešto svoje? I onak ne, nisam. I kao mislim da bi trebao. I onda sam se ja sjetio sna. I zapravo se onda počelo sve slagati i otvarati da... napravimo posebnu zajednicu, zapravo udrugu, pokrenemo i sve te neke ideje, projekte, stvorimo nešto, neku novu priču i onda budući da je taj neki identitet od početka EHO i cijele te moje vizije sa tim imenom bio, tako smo i nazvali zajednicu. Mislim, EHO projekt je isto, ono, to je sad onako uobičajeno i tako nam se zovu sve društvene mreže, ali razlog tome je samo zato što nismo mogli web nazvat eho.hr, jer postoji EHO marketinška firma na Rabu i oni imaju domenu eho.hr i nije moglo biti samo EHO. I onda kako ćemo nazvati? Budući da smo imali razne programe, s time smo počeli, onda kao da EHO projekt stavi. Onda tako smo nazvali, sad je ostalo tako i ne možemo to od toga pobjeći jer je sad već onako ustaljeno, ali na taj način je krenulo i zapravo smo krenuli sa raznim programima. Sad trenutno imamo isto nekoliko programa gdje ljudi imamo zapravo svoje susrete svaki ponedjeljak koji su i online preko YouTube-a. Može se doći i uživo. Imamo razne programe za partnerske odnose, za upravljanje financijama, za o Mariji imamo sada novi jedan teološki program gdje se nju prikazuje kao zašto je kraljica i sve velike ženske likove kroz Stari Zavjet. Baš kolega objašnjava zašto je ona kraljica zapravo u toj cijeloj priči. Prije toga smo imali o krunici program, od postanka do Isusa jedan program gdje smo isto malo teološki pričali za liderstvo. Onako, imali smo baš, trenutno su razni programi u koje ljudi vanjski dolaze. Trenutno su svi preko Zooma zbog cijele situacije. Onako, navikli su se ljudi da slušaju na taj način, a i zapravo smo se otvorili za preko granice. Da, to je... nevjerojatno koliko nas može povezati da. Te društvene mreže koje trebamo koristiti u dobre svrhe. Marko, što si ti po struci? Pa ja sam završio teologiju. Aha. Napokon, prije 3 godine. Dugo sam to odugovlačio. Mijenjao sam smjerove. Išao sam sa redovnog na izvanredni.
I evo, na kraju, cijelo vrijeme sam zapravo osjećao da ću se ovime baviti i da neću raditi u školi. Da nećeš biti vjeroučitelj. Da neću biti vjeroučitelj. Pa na kraju opet jesi u evangelizaciji. Pa da, ali ono, ne na taj način kao u školi, nego sam znao da će to biti na ovaj način i onda sam se usmjeravao samo na to. Možda bi mogao pomoći u školi. Možda. Možda jedan dan, ne znam. Pa da. Jer vjerujem da bi pomogao puno mladim osobama, možda srednjoškolcima ili nije loše biti vjeroučitelj. Pa nije, s vremena na vrijeme mi se pojavi ta želja. Da. Da bi možda to bilo zanimljivo. Ako ništa, bar imam tu ekipu svaki tjedan, pa onda imam priliku nešto prenijeti, ali nekako još uvijek osjećam da bi ovo je nešto što trebam raditi i biti usmjeren na to. Da. Isto, mada sad prostori su nam u sklopu ženske opće gimnazije, tako da redovito smo imali, do sad, do korone, smo imali dvije duhovne obnove za njihove učenice. Pa smo i radili sve. Koja gimnazija? Ženska opća gimnazija. Aha, opća gimnazija od Milosrdnice. Da, u njihovim u prostorima sada u dvorištu. Tako da se susrećemo s njima i onda smo se aktivirali malo više u školi. Dosta cura nam je i došlo nakon toga, priključilo nam se i ostalo sad kad su završili školu. Evo, neki ste vidjeli u ovom prilogu koje su bile, ali da, to je bilo super. Čak smo sve razrede prošli, došli su u naš prostor, imali smo susret sa njima i s vjeroučiteljicom, tako da uključili smo se i u njihov rad. Kako ste došli uopće na ideju da zapravo uđete u taj jednu evangelizaciju? Mislim, ja ću ti reći, ja tebe čuo sam za tebe prije još možda jedno 7-8 godina kao jedan koji jako dobro Sveto pismo tumači, baš da ti to ide nekako kao kroz dar, kao da ti to teče zapravo tumačenje riječi Božje. Pa, drago mi je, i teolog si prema tome da imaš i obrazovanje k tome. Pa da, tu isto Bog ima smisla za humor. Ja sam osoba koja u osnovnoj srednjoj školi se nije usudila dići ruku i reći točan odgovor kad bi znao na pitanje, jer bi svi šutili i slušali me. Usmeno odgovaranje mi je bila najveća noćna mora. Prezentacije isto tako. Nisam mogao progovoriti riječ pred 5 ljudi koje poznajem, a kamoli nepoznatima. I onda sam došao u zajednicu i ja sam bio uvijek tip koji je volio organizirati stvari, pokretati. Ono, to i sad radim. Ali sam uvijek bio onaj koji će odraditi to ovak sa strane i uvijek će dati nekom, ti ćeš odraditi to, ti to, ti to i tako. I kad su mi dali priliku da vodim mlade u zajednici, ja sam to shvatio kao super, ja ću voditi organizacijski dio, ja ću zivkat ove koji su otišli da dođu, da se vrate, da se ponovno pridruže, ja ću biti dosadan, ja ću reći ko će voditi slavljanje, ko će pripremiti temu, ja ću sve odraditi organizacijski. I nakon nekih 6 mjeseci Mirjana, moja današnja supruga, koju sam tad, ja htio biti s njom, ali ona nije htjela biti sa mnom, ali to je druga priča, mi je rekla kao, kad misliš ti postati voditelj? I onak, zašto? Kao, pa kad ti misliš preuzeti riječ? I onda me to malo brecnulo i shvatio sam da bi trebao se možda aktivirati. I onda sam počeo voditi susrete i na neki način, i satima sam se spremao, po 5 sati ispisao svaku riječ koju mislim reći na susretu, sam ispisao u bilježnicu, znao to na pamet, snimao se, preslušavao snimke, pa iz početka, kad sam čuo di sam bio dosadan, pa radio to iz početka, ponavljao. Tako da sam zapravo morao dosta se truditi oko toga da nemam taj strah stajati pred ljudima. I svjestan sam da je to Božja milost, da mi je Gospodin dao nešto što kad god ću stati ispred njih, ću znat da to ne bi mogao sam. I da to nije nešto što sam mogao u svojoj snazi, jer ja sam bio osoba koja je sramežljiva i nije osoba koja će stajati pred ljudima, da bi na kraju to postalo nešto čime se bavim. I možda izgleda na van lakše, sada izgleda kao da je lagano, ali ja znam dan danas ima tremu pred javni nastup i pred izlazak. Sjeti se apostola samo kako su oni krenuli, da zapravo kada dođe Duh Sveti, darovi Duha Svetoga, zapale srca i čovjeku nestane i trema i sve, jer Duh Sveti je taj koji nam daje i snagu i spoznaju i mudrost i jakost i tako dalje. Pa je, to je stvarno, Božom milošću mogu to odraditi. Reci mi, kako izgleda jedan vaš susret molitveni ili ne znam, kako se pripremate zapravo za tu konferenciju? Ili to bude jednom godišnje ili više puta godišnje ili kako? Konferencija je jedan put godišnje, jednom godišnje, a susreti su svaki ponedjeljak.
I klasično, ko svi susreti u takvim molitvenim zajednicama izgleda, imamo slavljanje, nagovor, neki temu, svjedočenje i onda imamo molitvu na kraju kroz slavljanje, meditaciju ili molitvu jedne za druge. I uglavnom tako izgleda svaki susret, recimo. Ili imamo klanjanje s duhovnikom u kapelici. Ko vam je duhovnik? Veličasni Petar Mlakar. On je duhovnik Sjemeništaraca. Gore, za njega smo isto zahvali. On je isto na smiješan način došao do nas. Mi smo bili, da zapravo kad sad gledam priču, mi smo sve nešto kroz smiješno izrealizirali, ali da, bili smo u Šenojinoj, u dvije male prostorice, 11 i 13 kvadrata, iznajmili smo kao stan privatno i tu smo se okupljali kad smo krenuli nakon prve godine. Prije toga smo bili u stanu na jednom dnevnom boravku i došla jedna časna. I sad ono kao, dobro, došla je časna na molitvu, tad smo pokrenuli dom molitve. Došla je na molitvu, ok. Kad ona je tražila razgovor sa mnom, s Dorijom, tajnicom udruge i Karlom, kao da, koji je danas evo potpredsjednik, on je isto došao, isto kolega teolog, kao hoće s nama razgovarati. I mi dobro, našli se mi na razgovoru i ona kaže kao da je njoj duhovnik rekao da je ovo dobro i poslao je tu. Ja rekao, koji duhovnik vam je rekao da je ovo dobro i da dođete u ovaj stan koji jako čudno izgleda. Rekao, dajte nam odmah broj njegov. Mi smo molili tad za duhovnika i sad imamo prijatelje, svećenike koji bi mogli nazvati i možda tražiti ih da budu ili nešto, ali nisam osjećao da bi trebao to napraviti, nego doći će netko. I kao onda smo se njemu javili, pitali ga je li bi on htio biti. On je pristao, pomolio se prvo, javio, rekao da mora razmisliti. Razmislio je, pristao i stvarno je onako Bogom dan i to je nešto što nam je trebalo. Netko tko nas nije toliko baš dobro poznavao, s kim ja nisam bio toliko ono dobar i da se znamo od prije, nego tek nas je sad upoznao sve, čak postao mi je ispovjednikom, što mi je bilo na prvu sam mislio kao, pa ne znam, baš sad hoću se ja kod duhovnika ispovijedat, sad će on znat sve loše o meni. Ali nekako onako došlo je to prirodno da me boli briga. Već ako odgovaraš za mene i spreman si stati za mene, onda zna i sve najgore o meni. I onda sam ti spreman reći sve. Tako da, evo, to je nekako priča i kako izgleda. Isus isto najbolje znao nama. Pa je. I opet nas voli. Da. Ne zamjera nam, nego nas oslobađa, prašta nam i nekako nas Isus... Ja gledam kako Isus gleda na nas grešne. On ne gleda na naše grijehe, nego on želi nas osloboditi grijeha. Tako mi svećenici. Ja sam radosan kad neko dođe i dobro se ispovjedi. I nekako najviše se i volim ispovijedati neko ko me poznaje. Mm. Nekako mi je to, ko mene poznaje, malo mi je onda to teže. Tako da, to, razumijem te, to je dobra stvar. I dobro je da duhovnik je nekako s vama. Ali ti si prije bio sa Kristoforima, imate još uvijek suradnju ili kako si izrastao? Kako je došlo do tvog obraćenja uopće ili do susreta sa živim Bogom? Pa, da te evo, zapali ovako. Prisilno. Doslovno. Doslovno prisilno. Da. Evo, baš sam se sad sjetio na konferenciji toga, pa sam spomenuo nas je ko male, mene i dvije sestre, mada imam sad dva mala brata isto. Oni su došli ono produžecima. ja sam 23 godine stariji od svog najmlađeg brata. Da. Ali kad smo bili nas troje, čuvala nas je prabaka. I prabaka je bila ona koja je molila stalno u kući krunicu i vodila nas tu i tamo u crkvu. I moji tad nisu baš išli u crkvu. Mama nije bila obraćena. I ona bi znala reći, mami kao da je ženo, saberi se, ono, obrati se, imaš troje djece, trebala bi krenuti u crkvu i tako. I ona je uvijek znala ismijavati zbog toga i zezati i tako dalje. Ali ono, kao, uvijek ju je pustila da bude tu. I ja se nje sjećam kao takve koja je stalno nešto molila, vrtila krunicu i hodala po kući. I koja nas na kraju krajeva vodila na mise kod djecu. I moja mama se obratila u prvom mjesecu, krenula u crkvu, imala je tad 30, 31 godinu. Krenula je u crkvu, možda malo više zapravo, krenula je u crkvu i prabaka je doživjela 92 godine i umrla je u petom mjesecu. I znam, veličasni je znao tad često govoriti kao budite zahvalni za bake i djedove koje mole za vas i što dugo žive, vjerojatno ih Bog drži zbog nekog razloga.
možda još trebaju nešto izmoliti. I meni kasnije kad sam vrtio taj cijeli film, sam shvatio da ono, kad se mama obratila, onda tu smo morali svi krenuti u crkvu. I onda doslovno tako pod prisilom na duhovne obnove kod pokojnog patra Zvijezdana Linića na tabor. Tu je krenulo prvo, onda smo se preselili u Ivanić grad, onda je blizu bio Lupoglav, pa je tamo išla na Dobri pastir, pa smo onda svi morali ići na Dobri pastir. I onda nekako toj srednjoj školi, ona meni rekla, ako želiš izlaziti van, moraš ići na molitveni susret srijedom. Ta biblijska grupa je bila srijedom. Mm-hmm. Sad ja sam htio izaći van, tako da je logično da ću otići. I onda bi uvijek tražio izgovore zašto ne bih trebao ići sve. I tako nekako s vremenom, onak, nije bio neki trenutak da me pokosilo. Imao sam iskustva ono, neke Božje blizine i plakanja i svega. I bilo mi onako i fora i sve, veličasni svirao gitaru. To bilo čudno da i svećenik ne čita propovjed, nego da priča ovako. I sve to bilo onak zanimljivo, ali ono, nije to za mene. Ja izlazim van, imam društvo, imam djevojku. Ono, sve mi je to bilo onako okej. Okay. I u jednom trenutku sam shvatio, imao sam baš mononukleozu jedno ljeto i molio sam, rekao sam, nisam mogao sjediti. I rekao sam da ću otići na biblijski susret koji traja 5 sati. I rekao, bit ću tamo svih 5 sati u neudobnim tvrdim klupama, onako, ako prođe ovo bez bolova. I ja sam to izdržao i stvarno 3 tjedna sam prošao bez bolova, a po nalazi sam trebao imati neku tešku mononukleozu. I točno 3 tjedna mi je trajala i znao sam imati bdijenja, ono, imao sam 2 bdijenja ono, prije pregleda kod doktora jer sam htio ići na more. I nisam ništa drugo znao nego moliti krunicu. Onda sam znao, onak, 15 minuta mi treba, izmolim krunicu na brzinu, pročitam 15 minuta Bibliju pa onda se vratim na krunicu. I to su bili neki moji počeci. Nakon toga sam shvatio, pa mogu bi ja svaku srijedu ići. I onda nakon nekog vremena kao, pa mogu bi se ja uključiti. A onda kad sam se uključio, nisam tip koji će sjediti sa strane, nego pa mogu bi ja nešto dat, pa mogu bi nešto napraviti. I onda sam tako počeo i služiti i ono, krenuo sam od mijenjanja slajdova na slavljenju. Tu sam se dao sav. Znam, za to slajdanje, to mijenjanje slajdova svima govorim. Ja sam bio toliko ufuran u to da kad bi bend, da kad bi bend krenuo na drugu kiticu, ja bi u toj sekundi prebacio slajd. Ja sam bio tako ponosan, mislio sam si, jel neko primjećuje kako ja točno prebacujem slajdove? Ono, koja je to preciznost? I toliko sam se divio tome, mislio si da je Bog rekao, kad mu je toliko stalo do slajdova, da to ide tako precizno, koliko će mu tek biti stalo do ljudi ako mu povjerim neke ljude. I onda tako se razvijalo i evo. I tako si onda i upisao i teologiju ili? Pa jesam, ja sam htio zapravo ekonomiju. Ja sam od 4. razreda osnovne godine sanjao o ekonomiji i menadžerstvu. I to mi je bio onako, to je to posao za mene. Ono, odijela, sako i ovo, ono, sve super. I nakon 1. godine sam shvatio da zapravo trošim vrijeme na nešto što me više ne zanima. Dakle, se želim baviti evangelizacijom. Jer sam već vodio mlade tada. I onda sam htio psihologiju. I onda mi je bio velečasni rekao kao, pa daj odi na katehetiku, kao, pa tamo ima malo pedagogije, psihologije, ovo ono, možeš to. I onda sam se prebacio, upisao KBF i zapravo završio tamo onda na kraju. S tom cijelom pričom zadovoljan sam što jesam, jer to mi je u nekom trenutku dalo neki kredibilitet. Ono, nije sad dolazim pričam šta god, ono, znam, učim to, studiram, imam neko znanje, neku poziciju u tome svemu. Ali opet sve na kraju krajeva do osobnog odnosa s Bogom, do osobne želje, izgradnje i za učenjem toga i pamćenjem itd. Imaš veliko veće iskustvo, a tako si mlad, zapravo sa mladima. Znamo da mladi su jako zahtjevni, imaju nekakve svoje ambicije i traže puno toga. Kako uspijevaš recimo u toj evangelizaciji s mladima ili recimo evo reci nam baš nešto o toj novoj evangelizaciji, kako može i nama svećenicima pomogne. I, mi nekako se okupiramo oko župe, imamo više vrsta ljudi i svega toga i tako da nismo u jednom smjeru usmjereni. Mislim da nam je potrebna uvijek neka svježina i osvježenje, pa evo, sigurno neko i od svećenika gleda i slušate. Ako ne, na YouTube će pogledati. Što se tiče mladih, mislim, to je uvijek izazovno, jer onako, neko je rekao da je evangelizacija mladih spoj Duha Svetoga i hormona.
Jer ja sam došao jer sam vidio Mirjanu tamo i imao sam veću motivaciju dolaziti jer sam vidio nju i htio sam biti tamo i uključen i sve. Mislim da mnogi tako dođu. Kako bi te Bog učio? Da, učio mi. Onda me držao samoga 4 godine dok ona nije pristala biti sa mnom. Ali, evo. I nekako sjećam se početaka i znam da je to, ono sad si mislim što sam radio, ono što sam govorio, što sam neke stvari forsirao. Najvažnije je to cijelo priča da si onako sigurno da daješ najbolje od sebe. Sve što možeš u ovom trenutku da daješ najbolje od sebe. Što se tiče mladih i župa, uvijek sam vidio da zapravo svaka župa je jedno mjesto koje bi trebalo funkcionirati kao i te molitvene zajednice. Jer realno na svakoj toj župi ima toliko ljudi, toliko mladih, toliko obitelji s kojima ima toliko posla. I to ne posla samo za jednu osobu svećenika, nego za još 10 zaposlenih tamo na župi koji bi se bavili obiteljima. Ja sam se onako uvijek razmišljao da neko radi tipa s mojom obitelji. To treba neko doći pod svetice, ući u sve te rane, povrijeđenosti, ovo i ono. Onak ima hrpu problema, stvari odnosa za rješavati. Ima toliko prostora za sadržaj i sve. I mislim da ljudima, i onda tu onda možemo reći kao, pa dobro, ljudi malo slabo daju u crkvu, malo su tu povrijeđeni sa tim financijama i sve. A opet s druge strane, vjerujem da ne bi bio problem kada bi dobivali puno više sadržaja oni i neko ko bi se bavio njima. Ja sam svjestan da to jedan župnik ne može. Da on ima toliko svojih obaveza i stvari drugih i ne može biti toliko posvećen svakoj obitelji. Ali baš zato mi uvijek super kad vidim, kada se otvore, kada daju prostora laicima, kada daju prostora lokalnim vjeroučiteljima, kada se to otvara i širi se taj pastoral lokalni. I zapravo bi onda svatko sve što treba mogao dobiti tu. Ne bi imao potrebe ići svuda, što znaju često pregovarati, kao pa idu po svudu, še idu tamo, pa idu. Ali ono, jedna voditeljica bi uvijek znala reći, pa ako sam ja spreman zbog zubara otići 15 km dalje, zato što mi je bolje, koliko više, ako mi je stalo do mog duhovnog rasta, ću rađe otići 100 km dalje, ako ću dobiti ono što mi je potrebno za moju dušu. Ista stvar sa doktorima ili nečim takvim. Tako da, super mi je, znam da je bio gost Matija Ricov i ono što su oni napravili u Boticu na župi, to mi je nevjerojatno i to mi je super i to onako i sve te župe gdje su aktivni mladi, su se aktivirali i djelovali i stvari koje su napravili. Samo uvijek treba biti neko dovoljno lud koji će ustrajati u tome svemu, makar nije to lako. Neće ljudi samo nahrliti zato što smo rekli, e sad imamo susret, sad imamo nešto za mlade, sad imamo... Vidio sam i to, gdje su pod prisilama htjeli navući mlade, gdje su ih podmićivali izletima, ovime, onime. Ali ako ih ne damo nešto što će ih zapalit, znao sam ići na župe, najdraže su mi krizmanici. To mi je najdraže. Dobro, pozvat ću te ja za moje krizme. Može. Pogotovo zato što oni moraju prisilno doći. Oni žele obaviti krizmu i oni moraju biti tu ali godinu. Ali imam dobre ovdje krizmanike u Cetingradu, jako su ravneživi, dobri su, ponizni. Pa to je super. I oni će doći, ali ih je malo. Pa išao sam ja iza Petera. Ali ovoga... Išao sam baš u jednu župu tamo s Račinom. To je recimo, ja nekako volim jako s mladima raditi. I nikako ja stalno imam ono šaroliko, jel? Ali jako je teško dovući mlade i vratiti ih u to stanje milosti, odnosno sakramentalnom životu, crkvenosti i tako dalje. Jednostavno kao da žele, kao da se srame svoje vjere. I ne znam, evo, kako recimo... Što, evo, kako meni, evo, kao svećeniku bi ti pomogao u župi? Kako da mladi, recimo, ne idu u crkvu, ne idu na ništa, ništa ih ne zanima, imaju slušalice u ušima, idu u školu, obavljaju svoje, a dobri su, recimo. Evo, ja baš u župi imam jako dobre mlade, ali... Treba im da zadatak. Mislim, taj isti problem imam i ja u zajednici. Ono, imamo mlade to, ali nema neke aktivnosti ili... Teško je dobiti nekoga da nešto odradi. Ali čemu se da neka odgovornost? E, da je sad ti si zadužen za, nemam pojma, treba srediti prostor tada kada završimo s ovim, treba prirediti to sve super. I onda oni, ok, sad ja sam važan, imam neki zadatak, imam nešto, sad ću napraviti. Čim se da prostora da oni nešto odrađaju, osjećaju veću odgovornost da se to odradi i da im se vjeruje. I naravno da to onako neće biti uvijek...
dobro, kao što bi možda netko stariji odradio ili kao što bi netko iskusniji. Ali ja nikad ne bi bio ovo da nije bio neko stariji koji je rekao ajmo mu dati priliku. Ajmo mu dati da on preuzme to. I da ja nisam imao priliku se učiti od početka i raditi, da nisam dobio tu priliku, nikad ne bi bio ovo. Mislim, kasnije došao sam i u Kristofor i sve. Josip mi isto dao veliku priliku i vjernost. Nakon 6 mjeseci što sam bio tamo, on se maknuo potpuno. I jedno, ne znam, nekoliko mjeseci sam samo ja vodio susrete koje smo imali. Da, to bilo sam dosta, da, i to je bio dosta hrabar zbog toga. Nekom Balavcu malom dati da, da ono što si ti gradio godinama, sad dođe jedan put da on preuzme. I izgubili smo neke ljude, ali smo dobili dosta mladih na susretima, onako vidljivo dosta. I kasnije se oni priključuju sve, ali ja sam zahvalan za te prilike da mi neko ima to povjerenje da mi da. I naravno da to ne želim prokockat kad mi neko da povjerenje. Tako i oni, ako nemam nikakvog zaduženja i ne sudjelujem, onda nema tu ništa interesantno za mene. Mada ta sakramentalnost i sve proizlazi zapravo iz tog osobnog oduševljenja i te osobne, tog osobnog doživljaja Boga. Da sam ja ostao na tome da me se prisili na nedjeljnu misu, prva prilika da ja ne idem, ja ne bi otišao. I bilo je toga. Ja sam bio s djevojkom na Krku, na moru. Rekao sam da ne znam gdje je crkva. A pored katedrale sam prolazio pored svaki dan. Ko ne znam gdje je crkva, ne znam kad su mise, ne znam ništa. To je bila prva prilika da ja ne moram otići. Kad sam ja doživio, sad ne treba sad meni neko reći, podsjetiti me da ja moram. Ja znam da idem, ja znam da to trebam, ja znam da mi to treba. Ali ono, morao sam prvo imati taj doživljaj i to sam primijetio kod svih njih. Ono, može ih se prisiliti sve, ali kad tek kad im se posveti prilika, kad oni nešto dožive, kad su oni dotaknuti, kad je neko njihovu potrebu čuo, to je isto onako važno da se čuje njihovo mišljenje. Meni je bilo fascinantno, voditelj mladih prije mene je vodio na taj način. Rekao je, želim dati ovdje mladima da se čuje njihovo mišljenje, da svako može nešto reći. Koliko god možda bilo glupo, možda njegovo otkrivenje nije sad ne znam šta i nije sad to teološki dobro rekao, ali nikoga nigdje neće htjeti čuti. Niko ne želi čuti njegovo mišljenje, samo da radi ono što trebaš. Ali ja mu dati priliku da oni kažu šta oni misle, šta oni osjećaju. Jedan put dobiju na važnosti i sve. I znam da je meni to pomagalo tada, kada sam dolazio da on neko hoće čuti moje mišljenje oko nečega. Super. Onda imam priliku reći. Tako da ona, sve to spoj tog nekog duhovnog iskustva i doticaja, da onda želi sudjelovati, ali spoj da im se daje na važnosti. E, ajde se vi pobrinite sljedeći tjedan za, nemam pojma, za nakon mise da bude spremna dvorana, nemam pojma, župna dvorana, da se popiju čajevi i to. Super, ti stavi to, ti se, oni će se podijeliti, posložiti. Nekako ja vjerujem i vidim na taj način i vidim da kroz svo ovo vrijeme su se i tako i aktivirali. Koji su dobili priliku su ostali. Čim, ako on predugo nema šta dati i nema priliku nešto napraviti, onda polako se počnu micati i nestajati i tako. Odlično. Zapravo, mogao bi te slušati satima, vjerujem i naši gledatelji. Također će imati prilike i postaviti vam pitanja. Međutim, zanima me još nešto. Što ti misliš zapravo o toj novoj evangelizaciji? Kako je evangelizirati danas ne samo mladog čovjeka, nego i zrelog čovjeka? Pa možemo reći čak i starije. Jer vidimo da naši stariji kao da su zaboravili onu vjeru koju su primili. Pa čak danas, i običaje. Da, pa danas je svakako izazov. Ja sam bio 6 mjeseci u Puli, koja je duhovno onako... ja sam mislio da je nešto teško ovdje u Zagrebu, ali tamo je bilo jako teško. I mentalitet ljudi i sve. I danas je izazov zato što imamo previše sadržaja. Mladi imaju previše sadržaja. Oni u bilo kojem trenutku mogu dobiti bilo koju informaciju, video, sve. Sve je tako dostupno i lagano. I sad mi opet trebamo pozvati čovjeka da se vrati izvoru, da se vrati, ne znam, i u tišinu, da se vrati i u neki mir, a pažnju ne mogu držati. Vidim, radim s nekom djecom, vidim da oni sad ove nove aplikacije, to su videići po 30 sekundi, 60 sekundi i on samo šalta. Nema pažnje nešto dugo gledat, nema pažnje nešto dugo slušat. Ali opet sam primijetio, bez obzira na sve to, ako je osoba dotaknuta, onda će se ponovno vraćati. I kad vidimo starije, svi mi u jednom trenutku uđemo
u to neko znanje i iskustvo koje smo imali, o tome sam baš govorio na konferenciji, ja osobno, ja ovu sam konferenciju kada sam sam sebe pričao, propovijedao, gdje u zadnjoj godinu dana sam ušao u toliku komfort zonu i naviku da jednostavno, pa evo, sve tako funkcionira, sve je ono tako posloženo, sve znaš, sve si čuo, sve je dobro, ti imaš sve to tu negdje u glavi, ali izgubio sam vjeru. Ne u vjeru u smislu ja ne vjerujem da je Kris Bog ili ja ne vjerujem da me Bog voli i sve. Nego sam izgubio vjeru da vjerujem za čudesne stvari, da vjerujem za svoje svakodnevne potrebe, da vjerujem za... Da ne, onako stavljamo se u to da mi želimo nešto napraviti, mi možemo, Bog je tu, Bog će to blagosloviti i tako dalje. I fali to povjerenje. To jest, jedno je ja vjerujem da Krist je Bog, a drugo je ja mu vjerujem. I tipa ko sad? Evo, ja sad ovdje sjedim i ja sam siguran, ja imam povjerenje u Tonce, da moj zvuk ide dobro, da moj glas se čuje. Sigurni smo u kamermane da slika ide dobro, cijela režija, da sve funkcionira. Imamo povjerenje totalno u njih. Meni sad ne pada na pamet da provjeravam. Kao, da sam malo da skočim do njih da vidim jel sve funkcionira. Znači, da, funkcionira, 100%. Ista stvar je s tim povjerenjem u kojem mi, to jest uljuljanost upadnemo, gdje vjerujemo da Krist Bog, ali nam povjerenja u njega. I onda i stari i mladi i svi moramo nekako ponovno vratiti si taj žar i tu cijelu priču da vjerujemo Bogu da Bog može. Unatoč ovim okolnostima, unatoč svim problemima, unatoč ranama, povrijeđenostima, ne znam, šta god da nas tlači i muči, da vratimo da Bog može to riješiti. Da Bog nije netko tko sad stoji, gleda nas i evo sad mi moramo jadni trpiti i žrtvovati, neka to bude naš križ i tako, i ne zainteresiran je za nas. On je zainteresiran, on želi pomoć, on želi otvoriti nova vrata, on želi otvoriti nove prilike, on sve. I onda jednostavno trebamo se posvijestiti ponovo to. Onako, kajao sam se, zadnji dan konferencije pripremao se za pričanje o vjeri i kajem se jer sam izgubio to. Onako, izgubio sam kroz ovo vrijeme, izgubio sam to povjerenje i sve, da ja vjerujem da on može, da bojim se sanjati velike stvari, bojim se razmišljati jer sve pokušavam staviti u neke svoje krive okvire, što je za mene moguće. To je, ja znam kako ćemo to riješiti. Ako to napravimo ovo, ako imamo ovo, ako štedim toliko, onda je ovo moguće. Moguće je više od toga. Moguće je da se riješe stvari na nevjerojatan način na koji ja ne mogu ni zamisliti. I onda nekako stavili smo ga u taj naš okvir šta je nama moguće i onda smo uljuljani u to. I onda zapravo nema tog iskustva, nema tog žara, nema te vatre, nema te uzbuđenosti šta će biti. Jer jednostavno pokušavaš samo sve svojim snagama riješiti. Ono šta ja mogu, šta je meni jasno, šta ja mogu sebi objasniti. Ista stvar. Ono. A opet kad vidimo biblijski, vidimo Petra koji je hodao po vodi, kako to objasniti? Kako to razumski objasniti? Razumski, razum je potreban i razumski se slažem da Krist je Bog, ali stavljam svoje povjerenje na njega i onda je to vjera. Da ja shvaćam da je, ali da mu i vjerujem da će on riješiti moju situaciju i sve ostalo. I mislim da, evo kako smo govorili sad ovaj vikend o tome, ako je ponovo se vrati na to, ponovo se vrati da vjeruješ ono, da vjeruješ, da imaš povjerenje. Pa glavni faktor je upravo o tome što se govori. Ovo je jako dobro objašnjeno. No, međutim, nakon glazbenog broja, dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije, u emisiji ste Totus Tuus i poslušat ćemo jedan glazbeni broj, a nakon njega moći ćete se i vi uključiti na pozive sa pozivni za Zagreb je 01-788-595. Pobjegnem,
Ako na nebo se popnem, ondje si, ako u podzemlje legnem, ondje si, uzmem li zori na krila, ondje si, na kraj mora se naselim, ondje si. Ako na nebo se popnem, ondje si, ako u podzemlje legnem, ondje si, uzmem li zori na krila, ondje si, na kraj mora se naselim, ondje si. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno, što su djela tvoja predivna. Hvala Isus i Marija, ako ste se sada uključili u emisiju ste Totus Tuus, naša današnja tema je nova evangelizacija, Eho projekt. Sa mnom je moj gost Marko Matijašević, po struci teolog, odnosno je li diplomirani ili MR? Diplomirani teolog. Evo, ako imate pitanje, možete nas nazvati, a isto tako i vi koji nas gledate preko Laudato televizije, odnosno u Facebook preko live streama, možete postaviti i ostaviti svoj komentar ili poruku ili pitanje, a isto tako nas i možete nazvati na broj telefona 01 788 595. Marko, jako je važno, zapravo vidimo da i Papa potiče i kroz ovu sinodu kako se uključiti u život crkve. Jeste li vi Eho projekt nekako u toj sinodi ili jeste, sudjelujete na neki način ili ne? Pa ne. Ne, niste uključeni u to. Ali vi, ovo što sam te slušao kao da jeste u sinodi, zapravo trebaju mladi progovoriti o onome što je dobro, što nije zapravo i u crkvi, ili možda što im smeta mladima, ili što ih čini sretnim, što ih čini nesretnim. Da li idete i u tom smjeru da im pomognete da se ostvare kao u crkvi, odnosno da ostanu u vjeri? Pa da, cilj je izgraditi vjernike koji će trčati svoj maraton do kraja, a ne
ne sprint i ne ostati samo na jednoj razini. I to tom, nemam veće nagrade zapravo od toga da vidim mlade ljude koji su se izgradili, pronašli svoje mjesto, otišli služiti negdje, koji su dobili poziv na bilo koji način da ostane vjerno tome i da ostanu u tome da čine promjenu u crkvi. Jer ako mi koji imamo to iskustvo nećemo ništa raditi, nećemo se pokretati i uključivati, onda će ostati na jednoj razini gdje se neće stvari mijenjati. Ili hoće, ali jako polako. Tako da svatko tko ima bilo kakvo iskustvo i čežnju, želju da ljudi čuju riječ, da ljudi se obrate, da se crkve šire i da postanu male za vjernike koji su u tome mjestu, to bi se trebali uključiti, bi trebali raditi na tome da pronađu svoje mjesto u svemu. Recimo, koja su najčešća pitanja mladih? Recimo, koje teme najviše vole ili što ih najviše zanima? Pa najviše sve zanima partnerski odnosi, ono, veze, hodanje, pronalaženje pravog. Čistoća nije toliko zanimljiva. to mi je jako draga tema zato što tu uvijek dobijemo reakciju. Ili se neko slaže s tim ili se ne slaže, ali će dati reakciju. Mislim, svakako ono, svjesni su. Mnogi ni ne znaju šta je to i zašto je to važno, zašto bi trebali to čuvati. A premalo govorimo o tome. Pa da, ono, trebalo bi više govoriti o tome, stavljati naglasak o tome, ali na pravi način. Jer na krivi način samo ćemo ih odbiti. To je danas baš izazov. Pa je. Zadržat čistoću danas je. Pored tih mreža, pored svega toga što se pojavljuje tamo, stvarno je teško. Ali teško je mladima danas, jer zapravo mnoge obitelji su disfunkcionalne, zatim mnoge obitelji jesu li vjernici praktični, tradicionalni, mlaki. Kako je danas evo pomoći na taj način? A? Što ti kažeš? Kako ih aktivirati? Pa kako recimo pomoći jednom mladom čovjeku uopće da dođe do vjere evo sada? Pa govorili smo o tome kako bi ih trebalo uključiti. Ali, da, kako uopće doći. Pa ima tamo prilike. Da li ih zaustavljati na ulici? Pa nisam za to. To onako mi nekako. Da li staviti nogometni one ili tenisu? Pa to nekad je rješenje, ali nije to jedino. Žalosno mi je vidjeti kada mislimo da ćemo na taj način zadržati ih samo ako im to pružimo mjesto gdje će se oni moći družiti. Super je kad im se da prostor. Zapravo se mogu družiti bilo gdje. Pa da. Mislim, super je kad i to imaju. Znam da smo mi uvijek posle susreta na stol i bacali, naticali se i sa svim tim. I bilo je super to iskustvo, ali dobili smo nešto drugo. Dobili smo i neku hranu prije toga. Na kraju krajeva Isus je propovijedao i onda je nahranio mnoštvo. Bilo je i taj dio na kraju. Aga. Da. Tako da i jedno i drugo, na jedan i na drugi način, teže je doći. Mislim, na kraju krajeva se proizlazi iz obitelji, roditelji koji pokušavaju svoju djecu dovesti Bogu. Mislim, ja nekad kažem, ono, nemaju svi moju priču. Neće svatko pristati tako što ga je netko prisilio i ucijenio kod mene roditelji da dođem na biblijski susret i da dođem na zajednicu. Ali opet mislim da je jako važno ne samo potjerati i poticati da ide neko negdje, nego znati gdje ga poslati. Jer, kažem, ono, da je sve ostalo na onom klasičnom što sam doživljavao, recimo, samo za svetu misu i da nisam došao na mjesto gdje je cijela zajednica vjerovala da će se događati obraćenje i da ljudi koji dođu tamo mogu nešto doživjeti, ja bi prvom prilikom izašao. Ali sam bio na tom mjestu gdje je vjera tih ljudi činila to da ljudi doživljavaju obraćenja, da ljudi doživljavaju promjene. I onda isto nije važno samo nekoga, ajde, odi ti, to ti je dobro. On treba vidjeti gdje je dobro i gdje stvarno postoji vjera ljudi, vjera zajednice, koja će vjerovati da se može dogoditi obraćenje. Bilo bi zanimljivo pitati ljude nakon mise, ono, po župom malo onako, koliko vi vjerujete da će se dogoditi obraćenje tu za vrijeme mise ljudi. Ono, šta bi se tu izdogađalo, šta bi oni rekli, koliko vi zapravo za vrijeme ove mise molite za obraćenje ljudi ovdje. Ili ako je neko došao prvi put, šta će on ovdje doživjeti? To mi isto, ona, znam kad molimo za susret, ono, ako je neko prvi put, Bože, da je molite, dotakni ga, da je da nešto klikne u njemu, da nastavi dolaziti. Ono, rijetko kad će mlada osoba dolaziti uporno negdje 6 mjeseci pa da se onda raspameti. Ako nije taj prvi klik se dogodilo nešto, ono, rijetko ko će, osim ako ima veliku potrebu, onda hoće, onda će biti. Ali ovako, ako ima sve, ako mi je sve dobro. Je li dobro postaviti pitanje koga ste doveli Kristu? Koliko se duša preko vas spasila? Pa ne znam.
Evo, ne znam, znam da su me svjedočanstva drugih i znam da su ljudi koji su se javili i posvjedočili za neke stvari, ono što me onako zadržava sve ove godine da ustrajem i ono zbog čega mi je drago to što činim i nema mi veće sreće i radosti kad čujem da je neko promijenio život, da je neko počeo više moliti, da se neko priključio, negdje obratio i doživio za, ne znam, susret. Jedan dečko je došao, čak nisam s njim niti razgovarao, kratko sam se pomolio za njega, došao je sa, htio se ubiti. Nakon toga više nikad nije razmišljao o tome. A nisam pričao s njim o tome, nisam niti govorio, sjećam se, nisam niti govorio na susretu o tome, ništa. Samo ga je majka dovela s vjerom da će se nešto dogoditi i nešto će se promijeniti u njemu i promijenilo se. Tako da su to onako super stvari. Mislim da ćemo svi biti iznenađeni u nebu kada dođemo. Da, to je. Ko je kako došao, mislim, i ovaj kanal, ko zna koliko ljudi je preko ovoga došlo Bogu i ko će se biti iznenađen kao, da nije bilo. Kad treba ljudi podržati takve projekte i stvari. Ono, mislim da će isto oni koji su podržavali biti iznenađeni. Jer vjerujem da će im doći u nebu kasnije ljudi reći zato što si ti podržao taj projekt, ja sam došao ovdje. Zamisli koja je radost. Ono, to, je onako, to se veselim bilo šta podržati jer ono, ko zna ko će preko toga doći pa će mi se računati negdje nešto. Ono, mislim da je proračunato, ali u smislu ono, gledaj, treba ulagati te stvari jer ti ljudi dopiru do drugih ljudi i zašto ne? I ko zna na čije vapaje mi pa danas ovdje sjedimo. Pa i to isto. Ne, jer sigurno je neko molio i za nas dvojicu, to je 100%. Je. Jer ne bi bili ovdje gdje jesmo. Jako je važno moliti. Reci mi kako traje taj vaš molitveni susret, odnosno u kojem smjeru ide zapravo Eho? Pa, molitveni susret kao molitveni susret. Jeste li vi karizmatskog tipa ili jeste pri obnovi u Duhu Svetom? Jesmo, ili? Da. I obnovi u Duhu Svetom i karizmatska smo zajednica. Ali ne ona napadna, da moraš sada nešto odmah i zašto već nisi. Nego vjerujem da što se tiče molitve, to je, ne znam, mi jesmo karizmatska zajednica, ima određeni tip molitve koji meni odgovara, ne znači nužno da će nekom drugom. Ja mogu s njim podijeliti svoje iskustvo, ja mogu reći šta meni odgovara, šta meni pomaže, ali znači da će njemu. I kad me pitaju koji je najbolji oblik molitve, poneko ti odgovara. K tebi odgovara ako ti doživljavaš Boga i približuješ se Bogu, da. Moleći krunicu, moleći devetnicu, moleći čitajući sveto pismo. Mislim, to bi trebao svaki, bez obzira na sve ostale pobožnosti i načine molitve. Ali ono što tebi odgovara, radi. Ono koje najbolje funkcionira, ono gdje se osjećaš najbolje, nešto u čem si ono, najlakše se opustiš, uđeš u Božju prisutnost. Meni pomaže slavljenje da probijem to, da uđem u tu Božju prisutnost i jednostavno da onda, nekad mi pomaže molitva o jezicima, nekad mi pomaže da jednostavno samo šutim, izgovaram ime Isus. Ima raznih načina na koji, i sad, šta mi odgovara, toga se drži. A reci mi, je li imate vi neke škole ili kao što Kristofori imaju škole molitve ili nešto? Pa imamo ove programe koje sam bio spomenuo na početku, gdje se može doći sudjelovati. Oni su jednom, svaki traje određeni broj tjedana susreta. Osim toga, imamo oni ponedjeljkom susrete gdje neko može doći se priključiti, a nakon toga oni mladi koji su redoviti i žele se više aktivirati, onda mogu ući u određenu formaciju. Imamo nekoga na liniji tko je s nama? Evo, smanjite svoj televizor jer čujemo eho. Halo. Hvaljen Isus i Marija. Hvaljen Isus i Marija. Evo, smanjite. Uvijek je hvaljen. Hvaljen Isus i Marija. Postavite nam pitanje ili stišajte svoj televizor. Halo, hvaljen Isus i Marija. Htjela bih pitati Marka zašto više nije u Dugom Selu. Dobro, evo. Hvala vam lijepo. Pa, uzeli smo pauzu. Taman prije korone, 2019. Kad je korona došla? 2020. Da, 2019. 10. mjesecu smo uzeli pauzu od susreta. Kao, ajde, idemo se malo odmoriti. I onda sljedeće godine korona prisilno nas je odmorila. I stala je, tako da evo, zato smo malo se zaustavili. A gdje se nalazite, gdje se okupljate zapravo? Mi se okupljamo u Gundulićevoj 12, tamo je naš prostor, gdje je isto kroz tjedan, isto u određeno vrijeme otvoren prostor. Može se vidjeti raspored na našim stranicama, ovaj ga objavimo za naredni tjedan.
I onda u tom vremenu Eho projekt. Eho i projekt. Facebook stranici i Instagram stranici. Jer je promjenjivo, dogovaramo se za raspored svaki vikend, pa onda objavimo taj raspored. Uglavnom sad neki ustaljeni. I u tom vremenu se može doći, pomoliti u molitvenoj prostoriji. Koje službe imate u zajednici? Pa imamo slavljeničku službu. Molitveni tim, nekako računam na sve da su u smislu molitveni tim, zato što smo pozvani biti molitelji. Krenuli smo sa domom molitve, jer to isto je neka moja onako želja i čežnja bila da imamo mjesto gdje molitva ne prestaje u Zagrebu. To nas je malo ova korona izbacila iz nekog ritma u kojem smo bili, to mi je onako žao i ja osobno sam vjerojatno najviše kriv zbog toga. Imamo nekoga na liniji. Može. Ko je s nama? Halo, dobro večer. Hvaljeni si, Marija. Uvijek je hvaljen, izvolite. Evo ovako, zovem iz Austrije. A htjela bih reći samo da sam bila prisustovala konferenciji i da je stvarno bilo predivno, nadmašilo je samo očekivanja. Imate li neko pitanje? Svima i htjela bih postaviti Marku pitanje, a koliko često se predaje Bogu tokom dana? Da li je to, da su to često strelovice, molitve ili dobro. To je to. Malo preosobno. Hvala vam. Dobro. E sad, mislila koliko ja često. Da. Pa ja često, da koliko mi je potrebno. Znači, ovisi u kojoj situaciji se nalazim i šta trenutno prolazim i gdje sam. Mislim, nije da se baš uvijek sjetim. Nekad uđem u neko očajavanje i jad i tugu i onako samo sažaljenje, ali koliko mi je potrebno jednostavno onako predanje i ovisi o čemu se radi trenutno u danu. Evo, dolaskom ovdje, gospodine, daj da sam prođe u redu, makni tremu, svaki strah od kamere i svega. Ako imao sam jedno loše iskustvo na RTL-u, pa onda imam traume. Ali, da, evo, neko god je potrebno. Da. Slobodi tih trauma. Amen. Ovoga. Laudato televizija je zapravo gdje ima prostora za sve teologe, tako da ti si uvijek dobro došao u ovu obiteljsku televiziju. Hvala. Da. Jako mi je drago čuti da kada si spomenio zapravo molitva i da zapravo svi koji su članovi, recimo, mm-hmm. Jeho, da svi mole i da mole na svoj način kako im odgovara. Kako pozvati danas, recimo, je li ima potrebe danas moliti? Pa ima velike potrebe moliti, ima velike potrebe ne prestajati s molitvom u svakom mjestu, u svakoj župi. Molite dok ne postane vam to radost, jel? Da, mislim, nije uvijek baš lako i nije se uvijek to onako nekad čisto i natjerivanje, ono da odeš i sabereš se tamo i ono, to nikad ti nije žao kad držiš Božju prisutnost i sve. Nekad je prođe bez toga, nekad je i suho i nije uvijek sve baš divno i krasno, leptirići i dobri osjećaj suze i Nije, ali jednostavno znaš da je to ispravno, znaš da bi trebao, znaš da želiš provesti vrijeme s Bogom, znaš da ima nakana. Mi molimo za crkvu, za državne vlasti, crkvene vlasti, za potrebe ljudi koji nam šalju svoje nakane. Neprestano ima toliko, ono, svaki put kad potaknemo ljude da nam šalju nakane, ima hrpu nakana i ovako nam šalju kad ih ne potičemo. Tako da onako i ima velike potrebe i super, mislim, to je jednostavno poziv nekog ko će osjetiti u srcu da se posveti tome i da stvarno počne biti onaj zagovaratelj koji će zagovarati za narod i za te potrebe. I teško je nekog baš natjerati na to da moraš. Da. Nego... Imamo nekoga ko je s nama. Hvala Isusi Marija. Uvijek. Ja sam Tola. Da, ja sam. Izvolite. Zovem iz Gorskog Kotara, sunce moje. Samo bi vas molila da mi objasnite. Ja imam u glavi 4 tumora. Dobro. Operirala sam rak. Imam osteoporozu. 4 godine ne idem u crkvu, sunce moje, ali krunicu obavezno molim preko Laudato televizije i svaki mjesec me Don Hrvoje dođe ispovjediti. Da li je to za mene dovoljno ili trebam još nešto poduzeti? Da mi samo objasnite. A ja ne znam je li vam to dovoljno. Ako vam je to dovoljno, onda ok. Ako vam nije dovoljno, a vidim da vam nije dovoljno, onda morate povećati dozu Krista. Ali jako je važno da ostanete u duhu povezani sa crkvom, naravno, što i činite sa svojim župnikom, a isto tako koliko je čovjek, Bog poznaje naše mogućnosti.
Znači, Bog zna koliko mi nešto možemo i koliko mi zapravo želimo. Recimo, ta naša čežnja biti sa Bogom, biti s njim. Bog to zna, evo on to razumije. E sad, ako nas spriječava taj fizički dio, kao što je mnoge spriječila u vrijeme lockdowna, tako i Bog razumije to. Evo, možda mi ljudi ne razumije, možda bi optužili, osudili, ali Bog neće to osuditi jer on razumije što mi možemo, što ne može. Tako da budite u potpunom miru, Bog je s vama. Jako je važno ostati povezani sa crkvom, a to je vaš župnik koji evo vam pomaže pri primanju sakramenata, ispovjedi, pomirenja itd. Kako mladi, je li radosno idu na ispovjed ili... Pa, je li ih pripremate možda u zajednici ili imate neke niste svako za sebe. Mislim, da, imamo trenutak kada ako imamo nešto sa duhovnikom, onda on dođe pa je dostupan za ispovjed. Ili se može njemu bilo ko javiti u bilo kojem trenutku da se dogovori za termin. Ili jednostavno idu tamo gdje im je zgodno. Imamo nekoga na liniji, tko je s nama? S vama je jedna majka koja bi željela da joj molite za sina. Hvala, nisi Marija, molit ćemo. Dobro. A otkud nas zovete? Otkud nas zovete? Pa nek ostane okay, to u tajnosti. Dobro. Hvala. Okay, nek ostane u tajnosti, samo bi vas molila da mi molite za sina. Malo je on psihički. Dobro. Ok, hvala vam lijepo. Stavit ćemo ga u molitve. Evo pa... Ali majčina molitva je najveća molitva. Kad majka zavapi, ja vjerujem baš u te majčine molitve. I vjerujem da moja majka nije vapila Bogu, da ja ne bi vjerovatno ni bio svećenik. Ona je toliko vapila i molila. Pa je, mislim da je roditelj uvijek najviše stalo do djeteta, više nego što je stalo nekom strancu. Tako i to da... je sigurno. Tako da vaša molitva će najviše pomoći njemu. Ali evo, stavit ćemo ga ime u molitve. Marko, a sada volio bi da mi kažeš koji ti je citat iz Svetoga pisma možda najdraži? Najdraži? Mislim, znam da imaš puno citata, ali baš onako da ti je najdraži citat, pa ćemo malo o njemu. Možda mogu samo... Evo, izvoli. Zato sam i pripremio sve to pismo. Dragi gledatelji i gledateljice Laudato televizije, baš sam danas jeo svom kolegi, malo nije svećenik, ali je također teolog. Htio sam da on malo nam riječ Božju, da čujete kako to jedan mladi čovjek žvače, jede i hrani se riječu Božju. Pa evo već dugo zapravo ima dosta citata koji su mi onako dragi i važni. S vremena na vrijeme uvijek je neki novi koji odskoči. Ali jedan koji mi onako uvijek, to je Psalam 4.4, kaže: Znajte, Jahve čudesno uzvisio prijatelja svoga. Gospodin će me uslišat kad ga zazovem. To onako, bez obzira gdje se nalazim, i on je onaj koji uzvisio svoga prijatelja, onaj koji je voljan čut njegov glas i poslušati ga, to je onako meni uvijek neće, meni baš oštra rečenica Isusova, neće svi ući u kraljevstvo Božje koji viću gospodine, gospodine. I ono, okay, kako misliš? Jer ne viću nevjernici gospodine, nego vjernici. I kaže, neće svi ući. Ko će ući? Onaj koji sluša i vrši riječ. I onaj koji nije samo čuo Božju riječ, nego i poslušao taj poticaj. Poslušao je da napravi to što ga Božja riječ potiče i kaže da je taj mudar čovjek koji gradi kuću na stijeni, a da je lud čovjek koji gradi kuću na pjesku, onaj koji samo sluša riječ. I onda izreke kažu da je početak mudrosti, a strah Boži. Strah Boži te tjera da čuješ Božju riječ i da učiniš onako što ti Bog kaže. A kaže, a ludi su oni koji su, neću sad točno reći, ali ludi preziru pouku i mudrost. A ludi onaj čovjek koji prezire pouku jer ne želi čuti ništa drugo, ne želi se promijeniti, ne želi izmijeniti stvari. I onda na neki način to mi je važno da nisam samo onaj koji sluša riječ i koji čuje i potica i sve ostalo, a nisam ništa napravio s tim. Nego onaj koji čuje riječ i počinje raditi. Jer u jednoj drugoj priči je zajedničko, recimo, što mi je važno, sad sam ušao u propovijed, ali
u jednoj drugoj priči je važno da oluje su jedno i drugo i kod onoga koji sluša i vrši, onoga koji sluša i ništa nije napravio. Samo je razlika u ishodu. I razlika u ishodu. Kraju, a to je da će od ovoga nastati ruševina velika, emocionalna zbog svih nedaća i svemu ostalome, a ovaj će ostati čitav, bez obzira na oluje. Jer nije nam obećao da nećemo imati oluje, da neće biti teško, bit će teško, ali kaže tamo, iako obarani, Pavao, to mi je isto super, iako obarani, ali ne oboreni. Iako zbunjeni, ne očajavamo, iako ne razumijemo šta se događa, nije kraj, nego imam nadu i vjeru da će biti sve riješeno. Odlično, Marko. Evo, drago mi je da si malo nam je riječ Božju ovoga, mada mogu si ti još više, ali ovoga... Mogu sam sigurno, ali bolje ne. Bolje. A ne, potrebno nam je uvijek. I meni kao svećeniku, ja isto volim čuti ovoga druge i saslušati druge. I zapravo ta naša povezanost u crkvi, kada u biti osluškujemo Gospodina kroz druge ljude, da ne mislimo da samo mi znamo, nego da možda čak i netko od kog se najmanje nadaš, nekako Bog progovori preko toje osobe. Imamo još nekoga na liniji, ovo će biti naš zadnji poziv. Tko je s nama? Tko je s nama? Hvaljen Isi Marija. Jesam ja u eteru? Jeste, u eteru ste. Imate li pitanje za nas? Ja slabo čujem svećenika, ne znam što. Dobro. Recite, imate li pitanje? Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Hvaljen Isus i Marija. Uvijek je hvaljen. Evo, hvala vam lijepo na vašem pozivu. Neka vas Bog blagoslovi i neka vam mir podari licem svojim obasja i milostiv. Neka vam bude. Amen. Amen. A sada ćemo Marko i ja ući u jednu molitvu. Evo, zajedno ćemo se pomoliti i tako ćemo završiti ovu emisiju sa još posjetom našoj Gospi. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Osobna posveta bezgrešnom srcu Marijinom. Presveta Djevice Marijo, Majko i Kraljice moja, Tvojemu bezgrešnom srcu posvećujem i predajem čitavo svoje biće, svoje misli, riječi i djela. Raspolaži sa mnom i sa svim što mi pripada sada i u vječnosti na hvalu i slavu Presvetoga Trojstva, za posvećenje crkve i spasenje svega svijeta. Bezgriješna moja majko, pomozi mi živjeti dostojno moga krsnog posvećenja, da neopozivo pripadam svome otkupitelju. Daj da poput tebe slušam poticaje Duha Svetoga. Neka se u meni i u svemu vrši volja Božja. Amen. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Dođi, Duše Sveti, dođi po moćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, Tvoje preljubljene zaručnice. A možemo svi koji gledamo, pratimo, kratko zastati. Osim ako se vozite, nemojte stati. Nego uzmite jednostavno trenutak sada da se posvijestite da je Bog prisutan u ovom trenutku. Da bez obzira na sve okolnosti oko nas, sve probleme, je Bog onaj koji to sve vidi. I Bog je onaj koji nas može izbaviti. Evo, ako smo se prepoznali možda o tome da smo izgubili to povjerenje u Boga, ne vjeru znamo da je On Bog, ali povjerenje da smo sigurni da će se On pobrinuti za ono što nam je potrebno. Želimo Ti sad, Gospodine, staviti svoj život u Tvoje ruke i želimo ponovno Ti dati povjerenje. Želimo Ti vjerovati da si Ti onaj Bog ne samo koji može, nego koji hoće.
kao što onaj gubavac rekao, ako hoćeš, možeš me očistiti. I mi, Gospodine, te trebamo i vapimo te, molimo te da nas izboviš, da nas oslobodiš, da nas zaštitiš, da nam providiš. Jer vjerujemo da ti to možeš. Hvala ti, Gospodine, da ti ulaziš u naše živote i da tvoja prisutnost obogačuje i smiruje naše srce, da nam daruješ taj mir koji nam je silno potreban. Hvala ti za sve naše gledatelje i gledateljice Laudato televizije, za sve one koji nas podržavaju i svi prijatelji Laudato televizije, za našu Kseniju, za sve djelatnike na televiziji, evo i naše kamermane i režiju. Bez njihovih emisije ne bi bilo. Hvala ti, Gospodine, za njih. Silno te molimo da obilno izliješ svoj blagoslov na sve nas. Evo, posebno ti zahvaljujem, Isuse, za ovaj susret danas sa Markom i da blagosliješ njegovu suprugu, njegovo dijete, njegovu obitelj i sve mlade obitelji i sve mlade cijeloga svijeta, napose naše domovine i susjedne nam naše Bosne i Hercegovine i sve susjedne zemlje. Izli moćan blagoslov na sve mlade da uistinu podigneš nove snage koje će evangelizirati. Evo, hvala ti za Eho projekt, za Marka koji se pokrenio. Daj i druge mlade neka se uključe i pokrenu. Hvala ti na svemu, Gospodine, što nam ti daruješ. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaš na početku, tako i sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Amen. Hvala ti, Marko, da si bio gost emisije Totus Tuus. Hvala vam. A vas, dragi gledatelji i gledateljice, srdačno pozdravljam i zahvaljujem vam na pažnji, na sudjelovanju u samoj emisiji. Nadam se da ste puno toga čuli i da vas se možda nešto i potaklo, da ne ostanete mlaki u svojim foteljama, nego da se pokrenete i slavite Gospodina. Lijepi vam pozdrav i vidimo se za 2 tjedna. Svako dobro i Bog neka vas blagoslovi. Boži blagoslov.